U periodu od 1999. i 2000. godine, u teškim trenucima kada su izbjeglice Hrvati Srednje Bosne došli na prostor općine Čapljina, taj čovjek je jedan od najzaslužnijih što su mnoga naselja na području općine Čapljina danas tu gdje jesu, počeo od Klepaca, Nereza, Modrića, Šuškovoga, Bobanovog, Pivoljeg brda. Radi se o čovjeku koji se zove Nikola Krešić Pjer. Ja vas molim da ustanete i da minutom šutnje odamo počast. Previšić, molim vas, ovo je vrijeme predviđeno za vijećnička pitanja. Gospodine predsjedatelju, radi se o bivšem načelniku općine Čapljina. Molim vas, udostojite se ustati i odati minutom šutnje počast za čovjeku koji je obnašao načelnik općine Čapljina. Molim vas. Oprostite, ali ovo je vrijeme za vijećnička pitanja. Vi ste dobili vrijeme za vijećničko pitanje. Izvolite postaviti vijećničko pitanje. Kolege vijećnici, molim vas, ustanite. Ne možete tako. Dobili ste vrijeme za vijećničko pitanje. Izvolite postaviti vijećničko pitanje. Ja vodim sjednicu, a ne vi, gospodine Previšić. Neka mu je pokoj vječni. Gospodine predsjedatelju, evo kao što ste sami potvrdili da smo danas na 13. po redu sjednici općinskog vijeća, ja ću vas samo kratko pitati šta je sa mojim zahtjevima za odgovor na vijećnička pitanja kojih je bilo do sada ukupno 11. Je li to vijećničko pitanje? Gospodine predsjedatelju, ne možete mi svaku sjednicu pitati je li to vijećničko pitanje, vi meni po statutu općine Čapljina ne odgovarate na vijećnička pitanja. Također, gospođo Đurašković, i vama sam zadnju sjednicu uputio upit da sazovete statutarnu pravnu komisiju i niste mi. Gospodine Previšiću, molim vas, članak 143 Poslovnika o radu, imate pravo postaviti jedno pitanje. Gospodine predsjedatelju, prije nego što postavim vijećničko pitanje, pitam vas po 11. put, zašto mi ne odgovarate na vijećnička pitanja? Pričam hrvatskim jezikom. Molim vas, odgovorite mi. Je li vam to pitanje? Ja vas pitam, zašto mi ne odgovarate? Ne odgovaram zato što kršite Poslovnik o radu. Ne kršim, vi kršite, gospodine. Kršite ga, gospodine Previšiću. 143 imate pravo postaviti jedno vijećničko pitanje. Izvolite postaviti jedno vijećničko pitanje. Ali vi kršite statut, uporno tražim da se statutarna pravna komisija sastane i da kaže jesam ja u pravu ili nisam. Oni se uporno ne sastaju, ja izlazim svaku sjednicu za govornicu i vi me pominjete da ja kršim statut. A vi svaku sjednicu prekršite 10 puta statut. Ja samo tražim da se sastane tijelo koje je izabralo ovo općinsko vijeće. Ali pošto ja uvažavam sve kolege vijećnike i vas koji kršite statut, ja ću danas postaviti vijećničko pitanje. Za 13. sjednicu općinskog vijeća imam pitanje načelniku Vidiću koje ću obrazložiti da mu bude jasnije, jer izgleda da u dosadašnjom vijećničkom pitanju ne razumije šta ga pitam. Na velik upit građana Čapljine po pitanju naziva novoizgrađenog gradskog parka kod srednje škole Čapljina, gdje na tabli piše da se taj park zove po čovjeku dr. Jakor Pehar. Stanovnicima Čapljine, kao i meni osobno, nije jasno otkud taj naziv. Poznato mi je da općinsko vijeće nije uopće raspravljalo niti donijelo odluku o nazivu toga parka. Ovo je jedino koje može donijeti odluku, općinsko vijeće jedino koje može donijeti odluku o nazivu ulica, trgova, naselja i drugo, tako piše u statutu članak 24, redni broj 11. Po ovome ispada da je imenovanje parka nečija samovolja. Uopće ne poznajem ovog čovjeka, niti imam nešto protiv njega, koji je apsurd ilegalno nazvati park po imenu čovjeka koji je živ. Onoliko koliko sam upoznat, samo u jednom sistemu su se davala imena živom čovjeku, naravno radi se o drugu Titu i njegovim jatacima. Vi, gospodo, kao da ste ponašanjem još u tom dobu ili ste možda pravni ili ideološki nasljednici tog sistema. Ovo je sramotno. Mnogi koji su svoje živote dali u Domovinskom ratu, da bi mi danas ovdje sjedili, spomenut ću samo njih par, pokojni Andrija Kvesić Roko, pokojni Pero Dalmatin, pokojni Ado Beno, pokojni Martin Bebek Čeprkalo i ostali, da nisu zaslužili da za barem po nekom od njih nazovemo ulicu trg. Treba biti kratko i jasno i precizno. Trebamo li se stidjeti njihovih žrtava? Zar ima nešto vrijednije od ljudskog života
i da li je netko zaslužniji od onih koji su dali sebe za nas. Gospodine načelniče Vidiću, jeste li vi donijeli odluku da novoizgrađeni park na lokalitetu između Srednje škole Čapljina i Općinskog suda Čapljina nosi ime Gradski park dr. Jakov Pehar? A sve to bez prethodne rasprave i odluke općinskog vijeća, jedine institucije u našoj općini koja može donijeti odluku o nazivu ulica, trgova, naseljenih mjesta, kako to i nalaže statut općine Čapljina, točnije članak 24. stavak 11. Molim vas da mi odgovorite usmeno, kao i u pismenom obliku, kako nalaže statut i poslovnik o radu općinskog vijeća. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem gospodinu Prvišću. Da li ima još vijećničkih pitanja? Kolegica Đurašković se javlja, izvolite. Lijepo pozdravljam sve nazočne i čestitam sve ove blagdane koji slave i na dolazeću novu godinu. Samo bih željela odgovoriti kolegi Previšiću. Odbor za statutarno-pravna pitanja se sastao u 3. mjesecu ove godine da se raspravi o vašim pitanjima, između ostalog i o pitanjima, ne odgovorima na vaše vijećnička pitanja. Mi smo tada donijeli jedno mišljenje. Zašto se vama, kako vi kažete, uporno ne odgovara na pitanja, to bi se možda trebali zapitati i vi sami. Vi znate kako se trebaju formulirati ta vijećnička pitanja, a po meni, evo ovo današnje vaše pitanje, zar je problem naziv parka? Po meni problem naziv parka nije. A druga stvar, znači sjednicu odbora saziva njen predsjedatelj po sopstvenoj inicijativi, a dužan ju je sazvati na zahtjev predsjedatelja općinskog vijeća do predsjedatelja 1/3 članova odbora ili općinskog načelnika. Znači vi mene uporno svaki put tu prozivate, ali ja nisam dužna sazvati sjednicu na vaš zahtjev. A, evo, ja nisam sama u tom odboru. Nitko ni od naših kolega mene do sad nije kontaktirao da bi sazvao tu sjednicu. Prema tome, ne vidim u čemu je problem. Ja nisam smatrala, ako ste već kod kršenja Poslovnika, gospodine Rako, javite se za riječ i ovdje izađite, kršite ga pričajući u glas zajedno sa mnom. Provaljivate se vi. Zahvaljujem, gospodine. Hvala lijepa. Znači, i kolege su mogle sazvati isto tako sjednicu, isto kao i ja, a nisu. Znači, očito ne smatramo da postoji potreba za tim. Hvala. Zahvaljujem kolegici Đurašković.